U povodu 120 godina automobilističke kulture u Hrvatskoj u Gradskom muzeju Varaždin bit će postavljena izložba muzeja automobila Ferdinand Budicki pod nazivom Bešte ljudi ide auto. Izložba se sastoji od 108 rijetko ili nikad do sad javno prikazivanih fotografija većih dimenzija koje opisuju povijest automobilizma u Hrvatskoj u razdoblju od 1898. godine, odnosno od pojave prvog automobila koji je Marko Bombeles dovezao u dvorac Opeka kraj Varaždina, pa zaključno do 1945. godine. O samoj izložbi Spomenka Težak, muzejska savjetnica Gradskog muzeja Varaždin. Nastavljamo našu djelatnost i zadnje srijede u mjesecu, to je 27. lipanj, kad Varaždin se pozivamo na jednu izložbu koja nam govori o povijesti hrvatskog automobilizma, koja će biti otvorena u Palači Hercer. To je izložba koju preuzimamo iz Muzeja automobilizma iz Zagreba Budicki i koja nas evo upoznaje i vraća na godišnjicu dolaska prvog automobila u Vinicu i Varaždin, a to je 1898. Izložba se u Palači Hercer otvara ove srijede u 19 sati i za razgled će biti postavljena do 10. kolovoza.